Još jedno pitanje, najavljuje se da će branitelji zabraniti SDSS-u bacanje vijenaca u Dunav ove godine. Ima li SDSS pravo izražavati pijetet svim žrtvama tim činom? Nemam nikakva saznanja o tome i o mehanizmima na koji bi se način to moglo zabraniti, tako da u tom smislu ne mogu komentirati. Postoje zakoni u Republici Hrvatskoj koji uređuju mogućnost i izražavanja pijeteta, odnosno bilo kakvog javnog postupanja, i u jednoj pravnoj državi treba se držati zakona. A drugo je onda pitanje, naravno, što je u takvoj situaciji, pogotovo uoči žrtve Vukovara u hrvatskom društvu i s obzirom na ono sve što se dogodilo, prikladno, a što nije. Ali za to bi prije svega trebalo pitati HDZ što misli o tom konkretnom činu, s obzirom da je SDSS njihov koalicijski partner. A što vi mislite? Morala bih proučiti kako to misle zabraniti ili o čemu se točno radi. Dakle, ja nisam vidjela niti kakvu najavu toga. Ne što mislite o zabrani, nego što mislite o samom činu bacanja tih vijenaca u to vrijeme. U situaciji u kojoj slavimo žrtvu Vukovara, odnosno podsjećamo se na tragediju koja se dogodila u Vukovaru, s obzirom da je i MOST javno se deklarirao upravo navodeći domovinski rat kao temelj naših politika i države, odnosno Republike Hrvatske, ne mislim da je prikladno u tom trenutku fokus stavljati na takav oblik izražavanja pijeteta, nego bi se svi trebali koji priznaju Hrvatsku kao suverenu državu u trenutku sjećanja na žrtvu Vukovara prije svega usredotočiti na sve ono što se dogodilo u Vukovaru, a odnosi se na stradanje Hrvatske.